Zdravo ljudi, ja sam Edo Majka i htio bih podržati vijeće učenika u Jajcu. Sama ideja o podjeli škole na dvije škole, znači pogotovo po tom nacionalnom ključu, je odvratna i jako besmislena i ona je samo podjela potvrda svih podjela i predrasuda u našem društvu. Sama ta ideja učenika da se bore za tu stvar je za mene nevjerovatna i želim vam ljudi zahvaliti, prava ste inspiracija, volim vas. Znači sama ta ideja o ne podjeli vašoj zajedništvu u društvu koje je toliko podijeljeno, u kojem svaki pomak prema podjelama se proslavljuje i slavi, je stvarno nevjerovatno. Tako da, hvala vam što postojite, tu sam, ako vam bilo šta treba, zovite. Pozdrav i drž se, Jajce.